ne zna što govori, a napad na laborističke predloge sigurno mu je naređen iz zagrebačke središnjice. Odgovor je to međimurskih laborista na izjavu predsjednika međimurskog HDZ-a kako su njihove zakonske inicijative katastrofalne. Laboristi se zalažu za ukidanje devizne klauzule i hitno donošenje novih mjera oporavka, u čemu imaju podršku brojnih stručnjaka, poduzetnika i međunarodnih financijskih institucija. Zatečeni rizik treba sa nas dužnika prebaciti na poslovne banke, da li djelomično ili u potpunosti. Drugo, treba podhitno donijeti zakon koji će štititi nas korisnike financijskih usluga banaka zbog njihovih jednostranih odluka, a to je najviše vidljivo u mijenjanju kamatnih stopa koje mijenjaju kada hoće, koliko hoće. Smatramo u novoj monetarnoj politici da Hrvatskoj treba jeftin novac. Novac koje su strane banke zaradile u Hrvatskoj i koje ga ne žele plasirati po povoljnim uvjetima kao u svojim matičnim zemljama, već nama nude za proizvodni i privredni sektor po izuzetno velikim i nepovoljnim kamatnim stopama. Dodaju kako se zalažu za društvenu pravednost, dok su HDZ-ovcima najvažniji interesi krupnog kapitala. Nije im jasan ni napad na njihov prijedlog izmjena Obiteljskog zakona, odnosno ukidanje presumpcije očinstva, jer taj prijedlog zakona uvršten je na 22. sjednici Hrvatskog sabora u proceduru i krajem veljače je isti odbijen. A taj zakon, smatraju laboristi, trebao olakšati utvrđivanje očinstva u spornim situacijama, koje se trenutno rješavaju dugotrajnim sudskim procesima. Na taj način bi se uredila i dječja prava koja zbog procesa utvrđivanja očinstva nemaju pravo ni na dobivanje vlastitog imena.